Ok, sada ćemo napraviti kampanju email follow-up, prodajni follow up. Za liste je to izuzetno važno. Jedno postoji pravilo što se tiče email marketinga je da pošaljete dovoljan broj informacija, da pratite šta se tamo događa i na osnovu tih događaja šaljete daljnju komunikaciju, neku priču ukoliko ste napravili za web shop prethodno nekakav da vas primijete pa ste pravili nekav lead magnet, to može biti kampanja, ali nije toliko dobra. Za lokal proizvod možete eventualno kažem, napraviti nekav kupon i tražiti ljude da se prijave i preuzmu kupon ili preko nagradne igre i tako dalje. Međutim, uvijek je bitan onaj krajnji poziv na akciju što želite da neko napravi. Ja vam savjetujem, bez obzira da li je to web shop, da li je to lokacija ili je to neka vaša usluga gdje zahtijevate sastanak, da počnete kampanju sa korisnim sadržajem. Dakle, nešto korisno. Na primjer, explainer video. Video. Pričamo tu o nekom vašem gadgetu, o šerpi, o tavi, o roštilju, o televiziji, o mobitelu, o maski, o solarnom punjaču, ne znam čega. Dakle, explainer video, 3 do 5 minuta može biti duži, koji je na vašoj stranici ili na youtube ili nije važno. U slučaju usluga isto može biti how to video ili vidi kako sam ja. Ovo je tipični, tip nije ovo lead magnet, ovo je demonstracija ekspertize. Dakle, da to kaže nešto korisno, demonstriramo da smo ekspert u nečemu ili da to nešto odgovara potrebama kupca. U slučaju recimo lokacije to može biti video atmosfere ili šta god, hrane, frizure, auta, ljudi koji pričaju i tako dalje. Dakle, za svako tri modela možete napraviti nešto korisno što je na vašim stranicama. Zašto? Zato što ćemo iskoristiti, iskoristit ćemo seriju od šest e-mailova. Šest e-mailova. I to samo ćemo mijenjati naslov. Vaš e-mail, znači tijelo e-maila, kaže, ne znam, nešto korist planer video. Pozdrav Ivica, upravo sam snimio video o tome kako naš najnoviji uređaj, ne znam, solarni punjač mobitela radi i kako za x minuta možete napuniti mobitel gdje god jeste. Klikni ovdje pogledaj ako te zanima. Toliko. Ili recimo, upravo sam snimio video koje vam pokazuje tri greške koje svi radimo kad se pokušavamo reklamirati na društvenim mrežama. Klikni ovdje pogledaj ako te zanima recimo za vas svi u grupi, mi to vrlo često radimo sa sadržajem u grupi, pa kažemo web class, 19 minuta, govori na tu i tu i temu, ili upravo smo završili snimanje pripremanja bureka u našem poznatom restoranu, kliknete ovdje, pogledajte, vidjet ćete koliko je slatko, nemam pojma. Ali ideja sljedeća je. dakle, bitno je poslati šest e-mailova i samo su naslov. Dakle, na Dakle, šest različitih mailova, šest različitih naslova. Unutar marketing classroom grupe imate točno koji naslovi, koje tijelo, kako se piše, koje je pravilo follow-upa i tako dalje. Ja ovdje neću ulaziti, ja vam govorim ovdje samo strategiju. Šest različitih naslova na isti mail. Šta je ovdje fora? Pora je sljedeća da pratimo paranje. Dakle, ko je otvorio i tagiramo ih za sljedeću kampanju. Šta hoću ovdje reći? Pogledajte ovdje. Recimo imate 10.000 ljudi listu. Prvi mail će otvoriti suču jel no, tako tolko. Drugi mail već imate 9000 listu. I recimo da opet otvori tisuću treći mail imate 8000 listu. Recimo da opet otvori tisuću. Četvrti mail imate sedam tisuća, sada vam je ostalo. Dakle, od deset tisuća tisuću otvorilo. Nismo ih izbacili vanka, jednostavno smo ih tagirali i izvadili iz ovog sistema. Znači, ovi su otvorili, oni nam idu u to što pratimo, ove pratimo, ove pratimo i tako dalje. I recimo da negdje na kraju, kroz šesti mail, šesti, imamo recimo 5000 listu i da otvori recimo 500. Ukupno, je otvorilo jedan, dva, tri. Znači oko pet tisuća, osnači pet tisuća i petsto, znači pet i petsto pogledajte razliku samo. Razlika ovih ljudi i razlika ovih ljudi na isti mail. Šta je fora? Ovaj naslov jedan su dobili svih deset tisuća, međutim devet tisuća nije otvorilo mail uopće i oni ne znaju za taj naslov Nima šaljemo drugi naslov od tih 9.000, tisuća osam tisuća nije otvorilo znači nisu, ovih 8.000 tisuća nije čulo ni za prvi ni za drugi naslov njima šaljemo treći i tako dalje i tako dalje i tako dalje dok ne očistimo listu da je od ovih 5.500 su otvarali različiti sadržaj, različite naslove, ali svi imaju jednu zajedničku, a to zajedničko je pokazali interes. E kad su pokazali interes, sad imate publiku koja je prodajna publika. I ovoj prodajnoj publici ja volim napraviti sekvencu od šest mailova. dva puta dnevno na tri dana. Dakle, dva maila dnevno na tri dana. Ovi mailovi opet imaju svoja pravila. Ja neću ulaziti u to kako se pišu, o čemu se govore i tako dalje, ali rekva osnovna ideja je sljedeća. Dakle, u prva dva maila, ajde da napišem ovako. Dakle, u dva, pa dva, pa dva. Dakle, u prva dva maila, fokus, dakle, neka vaš fokus će biti da pokažete benefit, odnosno šta tu ima za kupca i ponudu. Dakle, ponudu sa svim stvarima, ali fokus je na benefit. U drugom mailu, dakle, u drugim mailovima, prikazujete zašto baš vi, odnosno ukoliko je usluga, to je nekav autoritet i tako dalje, ali pokazujete zašto baš vi, plus ponuda, plus uvjeti, plus pozivi na akciju, dakle sve skupa. I onda posljednja varijanta je serija, dakle, dokad je, ja volim ovdje staviti bonuse, tako da onda mogu odbrojavati, reći, vidi, bonus je dostupan još samo dva dana, dostupni je bonusi dostupni još jedan dan bonusi dostupni još ne znam 12 sati bonusi dostupni još 6 sati bonusi završavaju večeras u ponoć ko je skinuo je skinuo ko nije neka nije i to je to dakle taj serija. međutim ta serija je vrlo važno da ide samo na ovu publiku jer ako ovu seriju pošaljete na svi 10.000 neće je otvoriti Otvorit će ih samo tisuću i neće ljudi reagirati jer, jer direktno je povezana sa proizvom. Međutim, ako ih izdvojimo sa sadržajem koji je koristan, puno njih više će kliknut. Ti koji su pokazali interes za temu, tima ćemo pokazati prodajnu poruku, odnosno seriju prodajnih poruka i na taj način ćemo postići da, na taj način ćemo postići da više kupi.